sam Živko Šimunović, ravnatelj Gradskog društva Crvenog križa Dubrovnik. I na ovom sam mjestu već 2,5 godine. Ove godine Hrvatski Crveni križ slavi 3 velika jubileja. To je 135 godina postojanja Crvenog križa na tlu na ovom području. Drugi veliki značajni jubilej je 60 godina organiziranog davanja krvi koje je bilo 1953. godine u Željezari Sisak u organizaciji Hrvatskog Crvenog križa. Dakle. I treći jubilej je 20 godina od međunarodnog priznanja Hrvatskog Crvenog križa. Mi smo ove godine izuzetno ponosni na sve ove jubileje, jer smo jedno od 3 društva koje su prve osnovane davne 1878. godine. Znači, prvo je društvo, smatra se, osnovano 22. 10. mjeseca u Zadru, zatim u Dubrovniku i u Zagrebu. I u tom ime i na našu čast, mi smo na centralnoj proslavi Hrvatskog Crvenog križa u Zadru dobili izuzetno veliko priznanje. To je Povelja Republike Hrvatske. To je dakle državno odlikovanje, koje najveće državno odlikovanje koje neka udruga može dobiti. Tako da je to onda bio i povod i da smo organizirali jednu svečanu sjednicu prošlu septembru i na taj način smo proslavili sva ta 3 jubileja i uručili smo zaslužena priznanja našim volonterima, djelatnicima i svim počasnim predsjednicima i bivšim ravnateljima. Inače, samo davanje krvi se veže za, mogli bi reći, za 3 karike. Prva i najvažnija karika su davaoci krvi, druga je transfuzija Opće bolnice Dubrovnik i treće je Crveni križ Dubrovački koji organizira. Mogu reći da smo do sad, dakle u ovoj 2013. godini imali 48 akcija darivanja krvi. Jer mi društvo Dubrovnik pokriva područje od Grude do Janjine. Tako da svake godine otprilike imamo negdje 52 do 55 akcija i skupimo nekih otprilike oko 1200-1300 doza. Što je jednu ruku, što je zadovoljavajuće budući da Dubrovačka bolnica nikad nije imala potrebe, barem od kada sam ja na mjesto ravnatelja, potrebe za dodatnim apelima i dodatnim davanjima krvi. Uvijek je to na optimalnom nivou, a to je bitno da te krvi znači nema ni previše, a ni premalo, nego da uvijek bude onoliko koliko treba. Jer sama krv, odnosno i sastojci krvi, ima svoj vijek trajanja i nakon određenog vremena krv se mora uništiti. Prilike jedna doza krvi maksimalno može potrajati mjesec dana. Pa mogu samo reći i naglasiti da je za vrijeme Domovinskog rata u Dubrovačkoj bolnici nikad nije nedostajalo krvi. Dakle, postoji razvijena svijest kod ljudi i ne samo u Dubrovačkoj bolnici, nego inače u cijeloj Hrvatskoj, što je jedan nevjerovatan i frapantan podatak, nije za vrijeme rata nikad nedostajalo krvi. Uvijek je bilo dovoljno, tako da nismo morali intervenirati ni u jednoj zemlji susjednoj koji su nam nudili pomoć. Dakle, ljudi u Hrvatskoj su velika srca i uvijek se rado odazovu na sve one potrebe koje druge ljude tište. Naprimjer, interesantan je podatak kada je bio katastrofalni potres u Japanu 2011. godine, da je Hrvatska bila jedna od prvih zemalja koja je pružila pomoć Japanu i na jednom prijemu koji smo imali u japanskoj ambasadi, japanski veleposlanik je iznio podatak, što je i mene začudilo i u svakom slučaju pozitivno iznenadilo, da je Hrvatska na broju stanovnika bila prva zemlja u svijetu po datoj novčanoj pomoći koju je pružila Japanu. U svom djelovanju Hrvatski Crveni križ, osim ovih humanitarnih, socijalnih i ostalih djelatnosti, ima i djelatnosti u odgovoru i pripreme na katastrofu. Tako da smo mi prošle godine oformili gradski tim za intervenciju u katastrofalnim slučajevima. Konkretno, Dubrovnik je najizloženiji seizmičkim problemima, odnosno
na vrlo je trusnom području, tako da je taj potres predvidiv, a i bilo ih je u prošlosti dosta često, što vi sami znate. Tako da smo organizirali tim koji se sastoji od nekih 30 ljudi, koji ima svoj određeni djelokrug djelovanja. Dakle, u slučaju potresa mi imamo zajedno sa ostalim službama i određene zadatke koje nastojimo ispuniti, a i zato ljude obučiti. Ovaj tim je isključivo napravljen na volonterskoj bazi, dakle nema nikakve zakonske obaveze, niti neko nas obavezuje da moramo takav tim imati u okviru gradskog društva. To je znači isključivo volja naša i želja naših dragih sugrađana da u datoj situaciji pomognu i da budu od koristi u tom nekom katastrofi koja bi eventualno pogodila naš grad. U ovom timu znači educiramo ljude za pružanje prve pomoći, koja je jedna od osnovnih djelatnosti Crvenog križa. Zatim ih educiramo u procjeni situacije i u psihosocijalnoj pomoći, koja je izuzetno bitna kada se dogodi takva neka tragedija. Znači, ljudi ipak budu što manje podloženi panici i paničnom djelovanju. Zatim, pošto i Crveni križ je po tome izuzetno i poznat i ima razvijenu tu službu traženja, jer svi zna se, hvala Bogu, da u takvim katastrofama se porodice, obitelji se razdvoje, ne zna se gdje se ko nalazi, tako da je to jedan bitna situacija da se ublaži ta jedna panika i da ljudi znaju za svoje najbliže, da znaju kako će reagirati, da znaju gdje se nalaze. I zatim jedna od osnovnih djelatnosti je također i pročišćavanje voda, gdje mi imamo obučene ljude da u datom situaciji uz upotrebu uređaja mogu i pročistiti vodu koja bi bila pogodna za piće. Kako smo mi opremljeni, gradski tim je opremljen sa nekih 50 postelja, zatim imamo te bidone za vodu, isto tako i određeni broj deka i pokrivača. Svu tu opremu mi držimo u našem skladištu na Kantafigu. Hvala Bogu da bi trebali još više takvih i priručnih sredstava i opreme, jer u slučaju katastrofe nije dovoljno ovo što imamo. Radimo na tome i zajedno sa gradskim službama i civilnom zaštitom da se što bolje opremimo. Imamo i neke zajedničke vježbe, a i sami planiramo napraviti jednu vježbu, pokaznu vježbu, gdje bi onda pokazali našemu građanstvu i što smo naučili i što Crveni križ može učiniti u takvim situacijama. Pa osim toga gradskog internetnog tima, u Crvenom križu Dubrovnik postoji, oformili smo i ove godine, a to je naša bila zakonska obaveza, spasilački klub Neptun, koji se dakle bavi spašavanjem života na vodi. Uglavnom, to se radi, hvala Bogu, u ljetnim mjesecima, kada bi svi koncesionari i svi oni koji se koriste plažama, dakle hoteli, trebali imati najmanje po jednog spasioca. To opet nije zakonska obaveza, nije zakonom regulirano da se mora, nego je to jedna preporuka. Imamo puno problema što se tiče koncesionara i hotela koji ipak ne žele zapošljavati jer je to njima dodatan trošak. I onda mi nastojimo u svakom slučaju da se razvije svijest kod hotelskih kuća da ipak bez obzira na nazovi neku sigurnost na plaži, da postoji znači obučen mladić koji će cijeli dan provoditi i koji je na plaži. Jedini je zadatak da kontrolira i sigurnost i kupača i svih onih koji se u tom trenutku nalaze na tom mjestu. Pa s obzirom na našu izdvojenost i na položaj Dubrovnika, hvala Bogu znamo da se nalazimo na krajnjem jugu i da nam je sve problem. Moje mišljenje je da bi se te pokazne vježbe, inače sama ta organizacija i službi koje trebaju brinuti od katastrofalnim situacijama trebala biti malo drukčija. Trebalo bi biti malo manje teorije, a više prakse. To se ne mora događati i mi ne želimo
strašiti narod i pripremati ih na nešto što se eventualno nikad neće dogoditi. Međutim, bilo bi uputno da se ta pokazna vježba u kojoj bi bili uključeni svi faktori koji inače imaju zadaću u spašavanju, da bude najmanje jedan put godišnje i da se na taj način i uključi što više građana u takvu vježbu i u takav rad. Gledajući snimke i poznavajući ono što se događa, evo, za primjer u Japanu, mi znamo da se od malih noga tamo počinje edukacija. Znači, od dječjih vrtića već djeca znaju kako se ponašati u slučaju potresa, što trebaju činiti, koga trebaju izazvati. I takav običaj i takve dobre radne navike i životne navike bi trebalo primijeniti i u nas ovdje u Hrvatskoj, a posebno u Dubrovniku. Jer znamo da nam pomoć će doći, ali taj prvi trenutak i taj prvi udar treba prebroditi. Trebamo mi to sami i sami se organizirati i sami to napraviti. To smo malo zanemarili, ali evo, barem što se tiče eto, Hrvatskog Crvenog križa, nastojimo što više ljudi. I, rekao sam vam da mi imamo otprilike oko 30 ljudi, a i to je malo. Mi ćemo nastojati da taj tim omasovimo i da najmanje, moj je plan da bude 100 ljudi koji bi u datom trenutku bilo spremno pomoći. Jer i to, i od tih 100 ljudi, kad se dogodi neka nesretna situacija, neće se moći odazvati svih 100, pa da se odazove i pola, pa to je stvarno onda jedna vojska, jedna organizirana grupa ljudi koja može puno toga napraviti u malom vremenu. I taj prvi udar prebroditi onako kako bi trebalo i napraviti. Osim spasilačkog kluba, od prošle godine imamo i klub mladih na koji smo izuzetno ponosni jer smo krenuli sa 2 mladih ljudi koje je završilo obuku u Orahovici. To je jedan edukativni centar Osječkog Hrvatskog križa. I nakon završene obuke oni su pokrenuli cijelu jednu lavinu i oko njih 2 se skupilo sada već 50 mladih koji su organizirani i koji osim djelatnosti koje rade zajedno sa Crvenim križem, rade i neke druge stvari koje su vrlo korisne za čitavu zajednicu. Samo za primjer, u ovom mjesecu, dakle od 15.11. do 15.12. to je mjesec borbe protiv ovisnosti, posjetili smo zajednicu u Velikom Prologu gdje smo se susreli sa ovisnicima i čuli njihova iskustva. I imat ćemo jedno predavanje za sve zainteresirane srednjoškolce u našem dole u Crvenom križu gdje će mladi prezentirati, to su mladi, dakle mladići i djevojke u srednjoškolskoj dobi, gdje će oni sami organizirati predavanje i svojim vršnjacima pokazati, odnosno na jedan informativan, edukativan način prikazati sve one loše stvari koje izazivaju razne ovisnosti. Dolazi Božić i mjesec prosinac u koji je vrijeme darivanja, mjesec darivanja. Mi ćemo također za sve one naše sugrađane koji su u potrebi organizirati prigodne pakete hrane i odjeće koje svake godine tradicionalno dijelimo za taj dan. Skrbimo otprilike oko nekih 150 do 180 obitelji koje ćemo razveseliti za te blagdane. A svi naši zainteresirani i dragi sugrađani koji inače svakodnevno donose robu i odjeću u naš Crveni križ mogu se pridružiti toj akciji i donijeti sve one lijepe stvari, naglašavam lijepe stvari i one stvari koje smatraju korisnim i da bi ih neko mogao koristiti svakim danom od 7 sati do 3 na Kantafiji. Mi ćemo ih rado primiti i podijeliti onima kojima je ta pomoć najpotrebnija.